U Dugopolju je ovoga vikenda održana pretposljednja utrka ciklusa CROATIA Fabia Cupa, u kojoj je do pobjede došao Ivan Baran. Očekivana su imena još jednom ove sezone zauzela najviše pozicije u utrci, pa je drugo mjesto sa sekundom kašnjenja za Baranom pripalo Danu Lipošćaku, a treće je s 2,1 sekundom dodatnog zaostatka bio Filip Valjan. Naš Kaštelanin Goran Rajčić na treningu je osigurao 4. mjesto i držao ga tijekom cijele utrke, sve do pred kraj kada je zbog udarca u kornižu morao odustati. Iako je ovo njegova prva sezona, Goran se pokazao kao izuzetno sposoban vozač i počeo je zauzimati i prva postolja. Do utrke u Dugopolju Goran je zauzimao 9. mjesto. U Polo Castrol Pirelli Cupu održane su 2 utrke na kojima nastupio i Marin Mustapić, koji je isto tako zbog udarca u prvoj utrci odustao, a u drugoj je završio tek 18.